Da smo, ipak sa Nijansu bolji, jer imamo još i igrača više i mislim da ćemo ovako do kraja ostati, da ćemo pobijediti. Dvojbe razriješio je jedan od ponajboljih danas, Branić Butorović. Dobru povratnu loptu Blajića smjestio je topovskim udarcem na pravo mjesto. 3-1 za Bijele. Hajduku i dalje čelo tablice. Minuti Butorović. Poslije ove akcije njegov udarac načeo je mrežu Gospića. Minuti najljepša akcija utakmice. Asanović, Butorović, stativa, a točku na i stavlja Erceg. Nek se piva, već je počelo u Splitu, još samo malo, oko 3 minute. Butorović, 2-0, sve je gotovo, počinje slavlje. Sve je gotovo, opet sjajna akcija, najprije su se malo kao primirili Ajduci, a sada pogledan redno dobro. Pomagali su kako se samo pomagati može ovdje u temperamentnom Splitu, a igrači Hajduka bili su Hajduci, pravi sportski junaci. Split noćas neće spavati. Odjekuje ja te volim, ja te volim Hajduće, pa koga ne bi ovako volio. Butorović u 73.